Pozdrav i dobrodošli u novi video. Novi dan, nova lokacija. Danas, kao što možete vidjeti, imamo jednu napuštenu crkvu. To je crkvu koja se više ne koristi. Poslije ćemo svakako ići gore. Volio bih otići gore. Tako da ćemo mi to isto napraviti. Proćemo sve prostorije u koje možemo ući. Prije nego počnemo snimati, znači, lokaciju kao lokaciju, jedna je vrlo zanimljiva informacija. Znači, ja sam sada ušao normalno kroz vrata, jer pošto su radovi u tijeku i ovdje je neko već vrata otvarao, znači oni su njih zaključali, ali su probijena i tako što se dešava. Ovi koji su prije u ovoj crkvi bili, to sam vidio na videu, dok nisu mogli ući, oni su u biti našli ulaz ispod crkve. Znači, doslovno je bio tunel, neki jako uski tunel koji je bio ispod crkve i onda su se oni puzali, tuda su puzali i onda bi ušli, upravo bi izašli ovdje kod ovoga klavira. A ta rupa gdje su oni ulazili je upravo ovdje. Ona, recimo, vodi, upravo ta rupa, ona vodi tamo van, tamo negdje na onu stranu i tamo se negdje moglo ulaziti. Eto, zanimljiva isto informacija.
Evo recimo zanimljiva pošta. Ovo pošta iz 50-ih godina, znači točnije ovdje imam poštu od 3.4.56. gdje se obavještava o djeci koja idu na ferije. I onda imamo još ovdje 19. oktobar 1955. godine poštu. Ovdje opet se piše o jednoj familiji kojoj je potrebna pomoć i koja je živjela u bunkeru Stahlhausen do sada i moli se pomoć da se njih negdje smjesti. To jest dvoje piše ne familije, nego piše dvoje djece koje je skrb potrebna. Znači mi tu pričamo o 10 godina samo nakon rata, znači nakon Drugog svjetskog rata otprilike. Tako da je to u to doba bilo vrlo teško, bilo je jako puno djece bez roditelja, bilo je stvarno jako tragičnih priča i kada naiđemo, ajmo tako reći u množini, pošto i vi sa mnom to sve na neki način istražujete, na ovakvu poštu to stvarno puno priča i vrijedi jako puno, bar za mene osobno to jako puno vrijedi. Ovdje recimo piše da su oni tada sa 25 njemačkih maraka platili da se djecu preseli iz tog bunkera. Sad je to i recimo bizarno sada kada se gleda to doba, 25 maraka, što danas ne vrijedi gotovo ništa. Mislim preračunato u eure, sada bi to koštalo ne 25 nego 2500 eura da se recimo nekoga preseli. Stvarno uglavnom zanimljivo, ima još pošte, još obavještenja ovdje iz 50-ih godina. Čudi me da to kada su čistili ovu crkvu niko nije uzeo, ipak se radi o dokumentima, ali to je u zadnje vrijeme jako puno se nailazi na lost place mjestima, tako da nije ni čudo, samo je malo tužno, jel?
raj za golubove. Ima ih na stotine. Evo ekipe gore gleda šta radimo. Zato sam stavio i masku, obzirom da su govna, jeli, od njih dosta otrovna. U ovakvim količinama jako smrdi, a i općenito izmet govna, jel, mislim, od golubova su prilično, kao rečeno, otrovna i mogu naškoditi zdravlju i zato je bitno da se adekvatno zaštiti, iako ni ovo nije adekvatna zaštita, ali opet bolje nego ništa. Idem ja odavdje, nije mi meni baš do toga da mi se golub posere na glavu, iako mi se i to jednom desilo.